prvi smoothie je moj originalni koji ću ja trenutno izmisliti na licu mjesta. Možete skontati da je neko toliko lijen da mu je trebalo preko 3 mjeseca da izedituje jedan obični video. Sve ovo sam snimio čak prije nego što se korona pojavila, ali nikako nisam izeditovao i sada je vrijeme da napokon izbacim. Bukvalno nemam pojma što da kažem, uživajte. Ćao, moje ime je Luka, dobrodošli u novi video i gledati Instalu kanal. Uglavnom da, nešto kao intro, cool. Ok, danas pravimo smoothie i zato nam je potreban recept. Imam recept za prvi smoothie, to jest nemam recept, već šta god nađem ću staviti u blender i onda će se to nešto desiti. Da, nešto će se napraviti. Što se tiče drugog recepta, hoću da nešto napravim što stvarno ima veze s mozgom, tako da super smoothie recepti. Ok. Zeleni egzotik za dvoje. Nope. Slatko i zdravo. Jedna šalica šumskog voća i 3 decilitra bademovog mlijeka. Smiksajte, bademovo mlijeko ne sadrži zasićene masne kiseline, ali sadrži omega 3 masne kiseline, koje su odlične za srce. Ima malo masti, kalorija, a puno vitamina i minerala, zbog čega je odličan nadomjestak kravljem mlijeku. A mora onda biti bademovo mlijeko. Ok, to je to. Našao sam recept, pravit ću ovaj, ali ću malo uzeti rizik zato što ću praviti sa kravljim mlijekom, a ne bademovim. Mislim da je to greška. Sada kada sam skontao koji ću smoothie uzeti, trebam zapisati sve sastojke i trebam ići u kupovinu, tako da prvo trebam napraviti spisak. Nadam se da nisam nešto zaboravio, ali snimit ću ako nešto falo. Idemo sad u kupovinu. Ok, snimanje i vođenje nije toliko dobra ideja, tako da ne vjerujem da ću to raditi. Idemo u avanturu. Jedva čekam da pijem smoothie. Još puding i čokolano mlijeko. Ok, tamo sam sve uzeo prije nego što se zatvorilo. Ovdje imam kesu sa svim stvarima i sad idem kuć uzeti to sve i praviti. Thumbnail. Ui? Ko ćeš ti, majku ti? Aj, dobro. Ok, stigao sam kući. Holy shit! Ok, ovdje imam to šumsko voće, ovo ću sad vratit u zamrzivač, pa idem kupit što sam zaboravio uzeti. Izgleda da moram ići po bademovom mlijeku i šlag. Ok, ne moram imat baš sve sastojke. Ipak ćemo praviti bez bademovog mlijeka. Nedavno sam dobio novu mašinu, Nutri Bullet, i sada ćemo raditi unboxing. Clickbait. Ovdje ja pratam, vidite već. Imamo poda jedan nastavak, kapicu, kartone još. Posudu za one stvari. I je malo manja posuda isto za one stvari. Ova ima još jedna posuda za one stvari u blenderu. I sam blender, naravno. To se stavi ovdje, mi bum to i vrrr ide. Ide gas. Ćao svi, ako još gledate ovaj klip, svaka čast. Hvala vam što ste još ovdje. Ovo je trenutak kada veliki dio mojih gledalca napusti klip, tako da nemojte to uraditi. Sad već ovdje nalazimo i komuniciramo, želio bih da vas zamolim da pritisnete to crveno dugme, subscribe i uključite zvonce da bi bili obavješteni kad objavim svaki novi video. Također u zadnje vrijeme sam počeo streamovat, tako da ne želite ni to propustiti, baš je zanimljivo na streamovima. Ako ste to uspjeli uraditi, svaka čast, dobijate 8 godina sreće, ne 7, 8, jedna godina gratis. I idemo sad preći na haos pravljenja ovih smoothie-a. Možemo početi sa prvim smutijem. Materijale sad bukvalno uzmam. Jednu limetu, neću banan. Jednu naranđu, imam jabuku. Uzet ću mi još jednu limetu. Našao sam materijal za ovaj prvi, sad idem ovo sve izrezati. Limete se moraju iscijediti. Dalje mandarinu sad treba oguliti lagano, nježnim pokritima. Dobro, smo ugulit ću. Ubaću i ovo limete što sam dosuo. To, kontam da prvo ovo izmiksam. A još tu dodati jednu jabuku pa ću onda miksati. Ovdje je profesionalan kuvar, tako da, u dobrim ste rukama. Pogledajte kako je ovo njac. Izgleda onako dobro. 3, 2, 1. Juj, ovo se bolje izmiksalo nego što sam mislio da će se izmiksati. Čekaj, fakturi. Fuck. Ovaj med je malo tvrdnut. A inače ne volim. Imam čašu za kasnije da mogu popiti, a sada evo prvo na kameri probavanje. Ej, ovaj recept nije toliko ni loš.
Vreme za drugi smoothie. Drugi smoothie je po receptu, samo što sam zaboravio recept. Dobro, nisam zaboravio recept, ali nisam nabavio sve stvari koje su bile potrebne. Mlijeko, bademo. Tako da ću uzeti samo obično mlijeko. Pogodite, koje je mlijeko tu? Moja kravica. Znam da treba ići šumsko voće i tako te stvari. I idem to ubaciti. U receptu je pisalo šalica, to znači šolja ovog šumskog voća. Šolja i po, to je čaša i po, su 3 decilitra. Bukvalno ne znam kako će ići ovo, ne vjerujem, malo sam sumnjičao što se ovog tiče. Ali dobro, na ovom kanalu smo da učimo i da eksperimentišemo. Ovo je bućkuriš koji se stvorio. Promočka za dobru sreću. Okej. Ovo ne miriši baš najbolje. Bukvalno kiselo miriši. Holy shit, koliko je ovo gusto. Vrijeme za probavanje. Ovo je kiselo. Nemojte praviti smutije sa mlijekom. Da, treba biti definitivno bezmasni. Mada nije toliko loše, a? Mogu se popiti. Iz nekog razloga ne mogu prestati piti. Oh fuck. Ok, idemo na treći. Treći ja mislim da će biti najbolji. Prva stvar koju ćemo staviti je mala čokolada koju sam uzeo u tropiku. I to je Noisier, tako da to mi bukvalno ne znači, čokolada ne može biti loša. Sljedeća stvar je katalizator. To će biti ova stvar. Također ovo isto volim, tako da mislim da bi trebalo biti dobro. I sljedeća stvar sa kojom nema greške. Moja kravica. Kako ću ovo ekstraktovati? Jednostavno ovako. Probat ću samo sa ova 3 sastojka pa da vidim kako će ispasti. Mogao bih staviti plazmu, ali ne želim da bude ono gusto. Sad, trenutak istine. Miris? Ok, idemo. Wow. Moja kravica je na steroidima. Koliko je ovo dobro. Kombinacija moje kravice i nugeta, wow, najbolja stvar na planeti Zemlji. Ne mogu doći sebi još. Mislim da imamo pobjednika ovdje. Ja mislim da je to sve što se tiče ovog videa. Nisam dugo pravio ove videe gdje kuvam nešto, to je kuhinja sa Insta Look. Sve u svemu, ovaj zadnji čokoladni je najbolji i njega neću dati nikome da proba, čak ni tati. Bukvalno morate probati ovaj. A ako ste uživali u ovom videu, pritisnite like, pretplatite se na kanal ako već niste. Uključite zvonce da bi bile obavješteni svaki put kad objavim novi video. To je to za ovu epizodu. Vidimo se uskoro sa sljedećim videom. Ćao!